dan. Dobar dan. Izvolite. Ajde reci. Imam same jedinice, ali to je zbog učiteljice. Gnjavi me zarezom, upitnikom i točkom. Rado bih je gađala crknutom mačkom. Zar se tako govori o učiteljici? Sramota. Sjedi. Diši. Ovdje. Malo se da kašli. Ispadi jezik. Vrlo je u redu. Nemaš upal pluća ni bronhitis. Dijagnoza teški zaljubitis. Doktorice, za ime Boga, umire li se od toga? Dajte mi sirup, tabletu neku, odmah ću otići u apoteku. Znaš kako kažu, za ljubav nema lijeka, ne pomaže ni apoteka. Pa što da radim sada, da umrem mlada? Ne boj se, nećeš nekom dječaku pokloniti čokoladu ili cvijet. Odmah će ti biti ljepši cijeli svijet. Mogu li perom iz 4. A zašto ne? Čokoladu mu stavim pod blok. Mogu li mu darovati cmok? Još je rano za to. Eto, mamice, daj mi palice za čokoladice. Ne želiš valjda kćerka lijek? Mene prepala, učiteljicu naljutila, jedinice naredala, a samo se zaljubila. Što ćete? Zaljubitis mora preboliti svak. Evo ti palice za čokoladicu, a sad kući i sve za školu što imaš. Doviđenja. Doviđenja. Doviđenja.